Srce Dalmatinske zagore, negdje na pola puta između Splita i Šibenika. Mjesto naziva Mirlović Zagora. Pogotovo svemu, jednako svim manjim mjestima i selima u Dalmaciji. S crkvom u središtu mjesta, malom školom i neizostavnim školskim igralištem. S kojeg čujete zvuk nogometne lopte koja skače po asfaltu i vidite djecu koja je naganjaju. Taj ste prizor sigurno mnogo puta doživjeli. Rekli bismo, ništa novog kada su u pitanju djeca i igrališta. Međutim, Mirlović Zagora ima nešto što je razlikuje od mnogih mjesta u Dalmaciji. Nešto što nećete baš često vidjeti zaputite li se izvan velikih gradskih središta. Naime, u Mirlović Zagori loptu po igralištu naganjaju djevojke i djevojčice, okupljene u ženski malonogometni klub nazvan po imenu mjesta. Otkud to, sigurno ste se zapitali. Baš kao i mi koji smo došli na prvi kup Svetog Jakova, fudbal turnir za žene kojeg su organizirali marljivi Mirlovčani. Zanimljiva stvar je to da cure igraju nogomet. Na ideju smo došli prije otprilike 4 godine. Znači, u isto ovo vrijeme za našeg Svetog Jakova imali smo tu turnir muški naših sela i cure su odigrale jednu revijalnu utakmicu i tako su se zainteresirale za nogomet. Kako to obično biva, zanimljiva ideja se razvila u još zanimljiviji projekt. Trener Joško nastavlja priču. U početku je bilo teško, ja bih to nazvao jedan put, znači od jednih razigranih djevojčica koje su, znači, uz nogomet čisto kratile vrijeme do jedne nogometne skvadre, jedne ozbiljne ekipe koja može nadigrati bilo koga ko stane nasuprot njih. Znači, sad smo u tom nekom nivou. Naravno, tendencija je uvijek na napredak i znači svaku godinu smo sve bolji i bolji. Ambicije simpatičnih Mirlovčanki su velike, želja za dokazivanjem još veća. Najvažniju prepreku već su prošle. Trebalo je muškom dijelu mjesta dokazati da djevojke mogu i znaju igrati nogomet. U početku je sve bilo čudno, stvarno je bilo čudno, jer Zagora je Zagora, konzervativna sredina, sve to malo utječe na to, međutim, cure su hrabre, pokazali su se jako hrabre i stvarno cijelo vrijeme su se dobro nosile s time. Bilo je i smija sa tribina muških kolega, bilo je i svega, međutim, ja mogu reći da, znači, cura prava kad sportašica, kad se uhvati sporta i tog posla, da je čak na nivou većem nego dečko. Znači, iz mog osobnog iskustva. One kad nešto zapnu, onda to rade i nema pogovora. Hrabrost i upornost mladim su djevojkama osigurale sve bolju podršku. Danas su glavne zvijezde Mirlović Zagore. Cijelo mjesto ih bodri, prati, podržava. Pa ovdje je već postala tradicija da mlade cure igraju nogomet već nekoliko godina, niz godina. I to vrlo, vrlo uspješno. Je to dobro za cijelo mjesto? Pa kako ne. Da pače, to je i primjer i ostalim mladima. Znači, da se bave sportom, da ne lutaju po ulicama. Mirlović Zagora je poznata, pogotovo mlada ekipa. Ova ženska ekipa po turnirima, i sad su bili u Metkoviću, idu u Zagreb, tradicionalno, i tako, okolna ta mista, gradove i tako dalje. Nema što, ženski klub iz Mirlović Zagore besprijekorno je organiziran. Meni su rekli da mogu naći trenera, da bi one trenirale, njima je to bilo zanimljivo. I ja kažem, nema problema, ja sam doveo trenera, to je Joška. I od tad je počela ta lijepa priča. Ja sam iskreno mislio da će to biti, ne znam, 2-3 treninga, da će to žene odustati. Mislio sam da je to samo, eto, radimo maka vani ili tako nešto. Ali evo, traje već 3 godine i stvarno svaka im čast. I na račun toga, znači, već 2 godine igramo prvu Hrvatsku malo nogometnu ligu. Mi u toj ligi stekli smo brojna prijateljstva, tako i svi ovih ekipa koji su došli na našu zamolbu da nam uveličaju našu feštu Svetog Jakova i evo, ovim putem se ja zahvaljujem. Predsjednik Nakić ima logičnu teoriju zašto se djevojke u mjestu bave nogometom. U školama je sve manje djece i znači na velikim odmorima nema puno više nogometa, jel? Onda, znači, muških nema dovoljno, pa priključuju žene. I te žene, kad dođu, više ni one ne žele izgubiti, nisu one da su samo statične. Jel? Tako da su naučile igrati. Evo, sve ste cure koje imaju i braću kući i tako, jel, s kojima igra, i cure vole igrati. Evo, znači, oni su
one su ušle u taj nogomet. A što kažu same djevojke, redom učenice i studentice? Zapravo kako mi ovdje živimo, ovdje je puno muških i onda zapravo nemamo drugog društva, uvijek su, znači, najveće šta bi radili, igrali bi nogomet. Uvijek su nas podcjenjivali ili nešto, da smo imali želju pokazati i tako zavolili taj sport i odlučili, znači našli smo trenera i to i odlučili smo da ćemo probati s tim i krenuti i evo, super nam je ispalo. Josipa je vratarka. Uvjerili smo se koliko je dobra jer u dvije utakmice Kupa Svetog Jakova nije morala po loptu u mrežu. A na vrata je stala tek prije nekoliko mjeseci. Branim od 12. mjeseca prošle godine, trenirala sam znači 2 godine i onda na jednoj utakmici smo morali smo imati nekog golmana, ja sam rekla da ću ja. I rekli smo kao promijenit ćemo na poluvremenu, ali meni se to svidjelo, jednostavno sam nastavila i sad mislim da se to baš sviđa i nastavit ću s tim. Nogome dobro ide i kapetanici Anđeli Rajčić, proglašenoj za najbolju igračicu turnira. Imam istina 2 starija brata s kojima sam znači, odrastala i uvijek sam u školi na svakom odmoru, velikom malom odmoru smo igrali nogomet i već 15 godina uzrastan uz 2 starija brata koja su također u nogometu, jednostavno ljubav se sve više i više rađala i obitelj mi je podrška i naravno da je u početku bilo teško i okupiti ekipu i utrenirati se, ali evo došli smo do jako dobrih rezultata i pokazali smo da mi to možemo. Uspjesi na terenu pomogli su za razbijanje stereotipa o ženama u nogometu. Motivi Mirločanki sve su jači. Naravno da je bila i nata. Prvo ispravio, niko nije zapravo vjerao u nas. Pričali su kao šta će ženske igrati nogome, to nije za žene, to je muški sport. Da se ne sramotimo, znači, ali bili smo uporne i evo, postigli smo ciljeve i rastemo sve više i više. Rezultati, naravno, dok se nismo utrenirali, rezultati su tako reći bili očajni. Ali svaki trening i svaka utakmica, nova iskustva i sad imamo neko iskustvo i prošlu sezonu smo pokazali u prvoj malonogometnoj lizi da mi to možemo. Imali smo 3 utakmice, sve 3 smo pokazali zube, dokazali smo da mi to možemo i s tim je rasla i publika i naši inat i sve. S trofejima u rukama, Anđela ima što poručiti i starijoj braći. Viruju oni u mene samo što zapravo se rugaju kao nije to za tebe, ovo ono, ugledaj se na mene i tako ti komentari, ali znam da imam podršku od njih i od cijele obitelji, tako da odnos je dobar. Jasno da obitelji djevojaka silno vjeruju u njih, sve po zasluzi. Mi se iz godine godinu sve više trudimo i pokazujemo to našim rezultatima i eto, roditelji su dosta angažirani i sve, pogotovo mame i eto, svi nas podupiru ovdje iz publike i to je lijepo da vidite. Kaže Buga da nema uzora, s nogometom je počela vrlo rano. To je od uvijek, od kad sam bila mala, uvijek su mi bili svi u kortu su mi bili muški prijatelji i onda sam ja s njima počela igrati i eto, sad ne mogu zamisliti da ne igra nogomet. Osim sve boljih rezultata, djevojkama je zajedničko igranje odlično životno iskustvo. Atmosfera je fenomenalna u ekipi i onda je lakše tako raditi i trenirati i svako putovanje sve više se zbližimo i bolje komuniciramo na terenu i stvarno odlično. Mi se znamo, nas većina se zna već od rođenja i od kad smo se skupile baš smo postale ono super i sviđa nam se i znači društvo nam je super i slažemo se i kad smo na turnirima stvarno nam je ono, odlično. Nogomet je djevojkama iz Mirlović Zagore donio brojna poznanstva i prijateljstva. Zato je bilo lako organizirati Kup Svetog Jakova. To su naše prijateljske ekipe, znači s područja Splita i područja Zadra. Mi često idemo pogotovo u Zadar na gostovanje kod ekipe Super Chicks iz Poličnika. Ja ih ovim putem i pozdravljam, to je stvarno jedna dobro organizirana skupina. Ljudi su dragi, svaki put na ništa nije falilo, znači bili smo dobro ugošćeni, jelo, piće, utakmice, stvarno je bilo vrhunski i često znači mi njima vratimo na isti način i već smo odigrali nekoliko prijateljskih utakmica, a ovo je znači prvi kup Svetog Jakova i nadam se da će postati tradicionalno. Premda rezultat nije bio u prvom planu, ostaće zabilježeno da je prvi turnir osvojila domaća ekipa. Drugo mjesto pripalo je ekipi IPA iz Zadra, treće su bile članice Splitskog Marijana, a četvrte cure iz kluba Super Chicks iz Poličnika. Naravno da su sve pozdravljene velikim pljeskom okupljenih Mirlovčana, a najveće simpatije osvojila je najmlađa igračica turnira, 11-godišnja članica Marijana Ivana Lajčević. Bavim se njima od kad sam se rodila i samo mi je u rukam bavila. Jel imaš braću, sestru? Imam sestru. Jel ona igra nogomet? Ne.
A ko ti je najdraži igrač? Messi. Najbolji strelac turnira bila je Ana Grujica iz Marjana, a najuzbudljiviju utakmicu odigrale su dvije zadarske ekipe u polufinalu. IPA je pobijedila Super Chicks 3-2 i to nakon dva gola zaostatka. Malena uvijek igra nogomet onako s prijateljima i onda sam počela trenirati i tako. Zavolila ga baš ono. 20-ak cura trenira i imamo treninge redovito i odlično. Kvalitete ima, ali da se treba raditi više i ulagati u hrvatskoj ženski nogomet, to sigurno. Klubovi trebaju više raditi kako bi mi mogli još više odskočiti jer stvarno ima kvalitetnih igračica. Trofej pobjednicama uručila je Ivana Maletić, hrvatska zastupnica u Europskom parlamentu koja je rodom upravo iz Mirlović Zagore. Nadam se da će se to u našoj domovini razvijati sve više. Toliko puno curica ima želju i ljubav prema nogometu, a nemaju priliku nigdje trenirati. I evo, ja sam jako ponosna na Mirlović Zagoru, općinu Unešić, da su oni to njegovali, razvijali takvu jednu posebnu vrstu tradicije i omogućili mladim curicama, djevojkama da se zapravo bave nogometom. Lijepa priča iz Mirlović Zagore ide dalje. Za kraj druženja, planove kluba, prenio nam je predsjednik Ive Nakić. Planiramo na jesen, pošto smo mi jedini ženski uopće, i što se tiče malog i velikog nogometa u Šibensko-kninskoj županiji, jedini klub, planiramo ići sa školom ženskog nogometa na jesen. Znači, ićemo prema školama u Šibeniku i radimo treninge sa mlađim kategorijama i je to jedini opstanak kluba. Drugčije drugog nema. Ona ne rodila,